Znamo da se upravo ovih dana pokrenula ona koja je na lavina po društvenim mrežama, kako im pomoći, što napraviti. Pogotovo oni koji se bave sadnjom bilja, povrća, voća, imali su proizvode, a nisu ih mogli plasirati jer su tržnice bile zatvorene. Pa mi smo posjetili jedan rasadnik voća i povrća na Rujevici i malo pogledali što se tamo zbiva. Sunčano i toplo vrijeme mami nas na otvorene površine koje želimo oplemeniti cvijećem i sadnicama povrća. U rasadniku na Rujevici nudi se veliki izbor sezonskog bilja i trajnica. Uspjeli ste nešto naći za sebe? Da. Što ste evo izabrali? Rožice i povrće. Uzela sam pomidore, pelargonije, viseće, verbenu, petunije i prkos. Sadite li inače ovako puno cvijeća? Da. Svake godine. I što kažete, evo, ove godine malo je drugačija i prodaja i organizacija prodaje. A šta će, to je korona, taka je sad izašla je to, pa onda ovako idemo svi kupovati, ukrašavati koliko možemo, gotovo. Pa ovo što me pelargonije me najviše zanimaju i to je to već. I više puta dođem pa onda uzmem, evo. Jeste li već bili u ovom rasadniku? Jesam dva puta, isto sam uzela malo po malo, raste cvijeće lijepo i obožavam cvijeće i eto, to je to. 30-ljeća Riječanima je poznata obitelj Škrgatić koja iz godine u godinu opskrbljuje sadnim materijalom za odbljenike u vrtlarenje, uređenje zelenih površina i balkona. Koliko je zahtjevno uzgajati bilje? Zahtjevno je, dakle ovdje je i fizički napor, nije sve kako se čini u šarenilo i bojama, zahtjeva svakodnevno slaganje robe, svaki cvjetić se mora počistiti, da to opet izgleda lijepo. Zalijevanje usto ide svakodnevno. Prvobitan cilj ovdje nam je bio napraviti, znači, da ljudi mogu komotno doći, da se ne žure niti sa parkingom, niti sa velikim gužvama, da imaju sve na jednom mjestu. Kasnije, naravno, kada prođe virus, ću moći i po plastenicima se prošetati, da opet steknu nekakav dojam svega toga što točno mi proizvodimo i radimo. Što ste poduzeli u smislu zaštite onih koji dolaze kod vas? Svi imaju antiseptike, odnosno na svakom stolu je antiseptik, svi se moraju držati razmaka, ljudi obično dođu i pitaju da li baš nužno moram staviti maskice, kažemo ako imate, molimo vas da ih stavite, ipak zaštite mjere koje su i drugdje. Razmak na 2 metra, antiseptik prije biranja cvjetića i to je to. Ove godine svjedoci smo potpuno novih situacija, zabrana kretanja, rada tržnica, a što sa svim posađenim biljkama, pitali su se i OPG-ovci. Oglašavanje putem društvenih mreža spasilo ih je, te su umjesto prodaje na tržnici započeli po prvi put prodaju u samom rasadniku. Cvijeća ima jako puno, svih sorti, svih boja i povrća imamo, s tim da smo do sada već zbog razloga o koronavirusa koji je prisutan u ovih zadnjih 30-40 dana, povrće dosta prodali jer su ljudi bili preplašeni da će biti to jedna nova situacija i žele biti samoodrživi i sade u velikim količinama ljudi koji čak i nisu sadili, sad su počeli saditi. Od povrća se traži paradajzi, znači rajčice, krastavci, tikvice, razne vrste paprika, brokole, kupus, znači sve što je sad trenutno da se može posaditi, a od cvijeća u ovom trenutku su pelargonije, viseće pelargonije, stajače i uz to imamo i drugu balkonsko i cvijeće za vrtove. Što dalje? Hoćete li uspjeti na ovaj način prodati sve ono što ste posadili? A mi se nadamo. Ipak je puno ljudi tek počelo saditi, mjere sada popuštaju, tako da se nadamo da ćemo to uspjeti riješiti. Presadnice je potrebno premjestiti odgovarajuće posude ili zemlju u vrtu, njegovati ih, prihranjivati, a one će vas nagraditi ukusnim plodovima za koji mjesec. O cvijeću i raskošnim bojama, koje vas iz dana u dan vesele, zar treba trošiti riječi? Ne, potrebno je samo u njima uživati.